Danas je dobar dan za Hrvatsku, danas je dobar dan za moju zemlju. Ponosna sam što mogu danas u ovom parlamentu reći, kako se navodi u izvješću, podržava se uvođenje eura u Hrvatskoj od 1. siječnja 2023. godine. Konstatira da Hrvatska ispunjava sve kriterije za uvođenje eura kao rezultat ambicioznih, odlučnih, vjerodostojnih i održivih napora hrvatske vlade i hrvatskog naroda. Hvala vam na tome. Primili smo i predlog vijeća da se granične kontrole ukinu s početkom sljedeće godine. Ovo su iznimna postignuća u vremenima gospodarske i sigurnosne krize, ali i priznanje koje će obilježiti 10 godina hrvatskog članstva u Europskoj uniji. Uz najavljeno pristupanje Schengenu, ulazak u eurozonu kao njezina 20. članica dodatna je potvrda naših sposobnosti, ambicija i predanosti integracijskim procesima Europske unije. Pozivam vas da bezrezervno podržite hrvatski ulazak u eurozonu. Hvala vam lijepa.